čuš? Čujem čega kure. Šta Ne čuje se, a radi. Kure je kupio bmw Belver, be, Super serviseri, super serviseri. Mirko i Predrag, super serviseri. Predrag i Mirko, Mirko i Predrag, super serviseri, super serviseri. Black Horse, super serviseri. Četvrtkom od 16 do 18. Super FM. to e, vrijeme neumitno teče pre svih super servisera da pozdravim Danka. Teče Ti si danas sudarnik ono radnih meseca. Da, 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 da. da. Danko je dan <laughs> sa nama. Kako. Ćao, Mire. Čao ja nisam udarnik znači. Ti si neudarnik, samo da kažem ovako, molim vas, od svih tema najbitnije je ona za život, za Ivanin život, 14, 16, na 30, 30, da budemo humani, da ne šaljemo poruke nekoj kakve gluposti, njoj mnogo znači nama ništa. 14, 16 na 30, 30 za Ivanin život. Baš tako, ako neko uh, možda želi broj žiru računa, samo neko kuca uh, za Ivanin život i vidjet će sve ostale dodatne informacije. dakle, 14, 16 na 30, 30, tamo budemo humani. Uh, Mirko, što novo, kako si, si dobro, šta se dešava, seliš se, seliš studio, pa vidjet ćemo još šta se dešava, ne znam, iskreno ti kažem, špekulacije idu po gradu, ali da li su istina, ne znam, ali nadam se da su veći istina od onoga da su pojeftinili polovni automobili, što se priča. I, ne i su pojeftinili? Pa Umar vidim da roku. zadnje dve nedelje baš onako bombastične vesti, što bi se reklo clickbait. E, kako bi to preveo? preveo pa, ja, vrate, to jezik ne razumijem neki pot. Šta a, clickbait? šta? šta da, a, ma mamci za klikove. Mamci da uđeš, mamci da uđeš. Ovaj <laughs> ja, ja mislim ja, ja da sam mamot za izlazak tako. A, ja mislim <laughs> da sam u zadnjih jedno 3-4 mjeseca pa i na jedan nedeljnom nivou video da će polovnjaci da prijetine i onda kao uđem ajde da vidimo ono ništa od toga. <laughs> ne generalno. Dobro, zna, ajde da vidimo stvarno a daj a, nekog polovnjaka. A pa Golf 5 2.0 TDI. Ajde, ajde kuce Golf 5 2.0 TDI, ko je goš? Ajde idemo pa je petica, bilo godišnje, koje god, stavi ka, 2007. Je, 2007, ajde da vidimo Svek koliko je 2007. bio koliko je bio okvirno pre nego što si nego što je poskupilo se 1000 evra jeftinije i sada je 1000 evra skuplji i nije se vratio na 1000 evra jeftinije i pričam onako baš nemojte me držati za reč to okvirno da ako neko ima bolji primjer ne kaže ako kumara ima bolji primjer ne kaže jer prati to ili bilo ko od naših slušalca generalno Sjopra, se Black Horse naravno Uh, Black da, Horse volatilatori cena ista to da znate ako vam treba kaže si našo dan pa ajde da, a, evo, evo da, ga, ti 2007. 2005. godište ste tražili a 4200 4200 prešlo 260 260.000 Dizel. Dobro, Dobro, da je nađe baš tog, brate. Dobro, ajde. Pa, a, a imaš i jeftinije, imaš 3600. Ne, 600. zna se ja radiš za popa. ne a, ne znači. imaš 3640, uh, to je 1.4, dakle to je slabiji, ali noviji, ja ne znam kako su... Dobro, da li... Kucaj Passat 2015... Čekaj da ćete uh, golfer pasata evo, evo, ti. Kucaj, čekaj, dozvoli. Tako a, je, dozvoli. <laughs> kucaj passat uh, B8 2015... Dobro, to će da... 2.0. <laughs> čekaj da odemo ponovo na... Beograd i okolina. <laughs> Nećemo Beograd i okolina Čekaj, pa saat, desi, pa saat, B8 be ili B7? B8, brate, 8, 8, bez rimovanja. E, ali dodaju pretragu obavezno zato što diktira cenu DSG 2.0. DSG 2.0. Kako je? Ne karavan, limuzina. Da, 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 i to je isto. Da, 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 da. Da, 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 da. A šta hoćete? Znači, uf, Passat 2015 ne, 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 DSG ne, ne, 20, 20 limuzina. Pa sam. Sa, samo koje je to godište, mora staviti godište. Čekaj, 2015. Lada. Pope, samo reci pre nego što izgovori sumu, koliko si ga ti platio kad? A, 15, 15, uh, 15 uh, 15.000 Nisam kucao od DSG i to. Moraš da kucaš zato što mnogo je veća cena kad ima DSG menjač nego Manuela. 15.000, znači kucaj, brate, radi ono što da piši, šta ti je. Dobro, brate, što se bre, ja idem, u redu. <laughs> Idem. <laughs> da. 15 hiljada pre tri godine. Pre 3 godine, znači 2019, uh, 2020. 15.000 hiljada i sad je 15 hiljada. 15 i 2015. godište baš pa gledam. Pa nije isto, brate. Nije Četar, isto. Znači 15.000 i 15.900 nije isto. 16.500 nije isto što i 15.000, Znači od 800 do 2000 evra tako je karoserija evo ja ću ti popraviti evo danas možda prodajete vaše polovne automobile mi ćemo pročitamo gdje su uh, prodajem to je Corolla 2019 ako nekog interesa koliko para uh, koliko e, prešla odnosno 0658281079 ja. da možemo što da ne da, ili 011-649-179, yes, možda je bolje ono, ono kao Evo. uživo raditi marketing svojim kolima. Evo ovako, Pope, Passat B8 kupljen novu u Srbiji 2017, prešao 100.000 km, a, sve je 100 100.000 prešao, 25.000 evra. Koliko? 25.000 evra. A, Za dve godine stari. Da, a, Passat kao tvoj i dalje 15.000 evra, isti kao Dobro, tvoj. Dobro, a moj je prešao 172.000 sigurno pravih dobro, ovaj je prešao, sad ću da ti kažem, uh, kilometraža najpopularnija, 128.000. To je stvarno najpopularnija kilometraža. Ne, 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 nije, stvarno sam, ja sam kupio sa 149 sad sam 172. Bila korona, nisam vozio, je vozila ga baba. <laughs> Generalno imamo u vidu da automobili kada ne pričamo o nekim klasicima, kako vrijeme prolazi, pada im cena, je tako? Yes. Mislim što je logično. Znači, ako je Passat ostala ista cena u tvom... Ali ipak... nije, vrate, viš, da je uh, 15-8. Ma što je Manuela sta toliko jeftini? Vidim Evo. da je pro, da je čak jeftini za po 2000 € da, dakle, Tako je zato što 2500 € je koštala doplata za DSG menjač. Aha, stvarno? Tako dakle. je. Renault Scenic 1.6 HD 2018. godište 15. Brate, ne vidim koliko Ej, daj da vidimo opis, pope. Evo ti vrati u, kuđi, u, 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 u e, ljudi, mo, ja moram, sinoć sam pročitao na storiju, ali ne znam pope da li, da li mogu i, i, tebi da podelim s tobom ovo što sam pročitao sinoć opis za, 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 za automobil. Aj. Jel, jeste pratili, niste? Ne znam što ne tačno misliš. Na sebe. tebe? <laughs> ne, ne, to znam da nemaš Instagram i za to ću da te, ovaj, <laughs> znaš, ovaj, za opise oglasa, ono, jedina, Ovaj jedini minus na automobilu je masa. Kako? Ja? Ništa. Idemo dalje, Pope, izvoli. <laughs> Euro 6 boja narandžasta, prednji a, pogon, 4p pe, pet sedišta Koji čitaš? Za ovaj Citroenovo. Ali ne vidim nigdje da tu sad nešto piše koliko je para. Nije oštećen, pa ni moj. Ne je, znam, obično francuskim vozilima pada mnogo cena za razliku od nemaca, to ne znam to, još čovjek. ih mrziš, to sam provalio. Ne, ne, ne. ne. Uh, možda smo ne mi, brzim. ono naš kao, eto, pošto su i oni pobjednici, možda smo dosljedni tim nemačkim vozilima i onda neće da padne nikad ovdje. Ne, može, može i tako, A, ali, ali ja iskreno poštujem sve brandove i poštujem sve automobile, tako da samo neke manje, neke više. Tako da, generalno, šta smo želeo da kažem i da započnem ovo, kad današnju temu. Ne sad, vrate, jeste palo, nije palo, ono isto. E, pa ali, isto, ali, upravo, upravo to sam teo kažem, cene su skočile, i tu su se zadržale, cene polovnih automobila nisu pale, znači nije se desilo da je Passat recimo koštao 15, pa koštao 17, pa se vratio na 15, to želim da kažem. Znači on je skočio na 17, hipotetički pričano i ostao na 17. Ja sam gledao uh, neki Passat uh, negde slično ko moj, 2000, i to sam na oglasima vidio, 2015. Uh, uh, slično kilometraža, DSG 2.0 uh, B8, za 17.700. A zamisli ti čak da zaradiš. Evo ovaj sad košta isto koliko i tvoj. Ti ti si vozio auto tri godine, ope yes, i broj. i dobiješ iste pare koliko si dao uh, za koliko si ga kupio, ne pa računamo okay. ne računamo održavanje, registraciju, gume, to svaki automobil ima. Meni to ali okej. Okay seo auto si kupio za 15.000 i tri godine posle vožnje prodaš ga za 15.000, pa to, to nema nigde. Pa da, ali ako uzmeš sad ga prodaš, onda ti kao pitanje šta onda sad uzeti. <laughs> Mislim, a da bude isto toliko ja, dobro. Ja, koliko god, evo sad za slušalce. Kol, da, koliko... mogu kupiti dva auta. Pa evo Vlada Marković kaže ste Ok. Da. <laughs> uh, evo, Borazeru, potrudit ćemo se. Ovaj, Tako ne. A, znaš šta je glavna stvar za sve slušaoce Super FM-a I super servisera Ja sam kroz ove dve sezone Danas popem je izašlo obavještenje na Instagramu Pre dve godine da smo negde počeli da. A, Moram da vidim kad tačno da proslavimo rođendan Ja danas sam vam bio rođendan Nisam siguran ali <laughs> proverit ću Zato sam bio dosta happy I, Ali posle određenog vremena Od dve godine moram da priznam javno Da je popov izbor automobila I bilo čiji za Pasata Odličan izbor i da ja na, se, desu, šta se ja, bio, na njegovom, znači. ja na njegovom mestu ne bi menio pasata, naravno znate da smo držali onako malo hajp oko pasata i lubeničara i ovo, ali izuzetna limuzina i ne bi je prodavao ne, bi, ne je bi, bi stavio mi do deset lubenica ovećih u, u, u <laughs> brata brata Mire ne voli francuze novi jer se ne kvore, a, kao nemci pa ima manje posla oko njih mi na malo marketinga a, ljudi ste živi kako ste Black Horse Super Service seriji, dobar dan, dobro došli, idemo Beograd, Niš, Kragujevac, danas malo polovna vozila, pa da prodamo, pa da dodamo, pa da kupimo, hmm. za Ivanin život 14, 16, na 30, 30, budite humani, jedna poruka, alo ljudi, bacamo po 200, 400 i 1000 dinara na gluposti, ovo je Ove da spasimo nečiji život, dakle 14, 16, 30, 30, samo da se javim kumu da radim uživo, radim uživo, hvala kume, evo sam Moldiva direktno čovjek, vidiš kako to on, <laughs> radim, a radim. <laughs> <laughs> a nema vremenska zona je druga, znaš. <laughs> da, jasno mi je Ne sve. bi on. <laughs> Kakav čovjek. A, dakle, to je to. Znači, krenuli smo ovo pope da... Jeste, pitujte ljudi, ovako, pitanja za Mirka, zašto neki brendovi kao novi gube brzo svoju cenu, a Stevan prodaje Toyota Corolla 1.6 benzin 2019. Sol plus tek paket opreme, 66.000 km, 4 zimske gume sa čeličnim filmama, nosači za krov, za gume i 18.000 euro cena. 18.000 euro, a? Mm -hmm. Pa dobro, to je, četir... to je četvrta godina već automobila, pa dobro. Pa, dobro, generalno ovo za zašto brendovi kao novi gube brzo cenu određeni brendovi, to je stvar samog tržišta i kupaca i a, ako bih rekao a, kvaliteta, a, uvredio, uvredio, bi uvredio bih, ali bih onda rekao da su određeni brendovi izgradili svoje ime bolje nego drugi brendovi i da to diktira cenu. Moram da si jako politički da, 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 da danas. Kako je dobro Moram, Inače, inače bih... Vidim i rolku na tebi, tako da. Da, prozvali su me. Znaš da. da. kako su me prozvali, ali bez veze Ne znam. Znači, ne smem, ne smem kažem. Dobro, onda ne ni da Rolka i farmerke, samo pogledaj, na koga ti liče? Meni na Lignoslava. Da, da, da. <laughs> na e, e on bolje uh, Ja krećem da pričam o poslu I on kaže vidi ga Steve Jobs Da da jako da, da, jako, jako nema šta da, bolje lignu, kolica, nema, da. Šta. I, I imam uh, se, Sedam puta ovu preslaku Samo svaki dan znaš, Ali isto je Bravo Steve sedi sada <laughs> uh, Da li kada prodaješ automobil uh, Stavljaš gume u ove ovaj, ovaj čelične felne u cenu ili je to kao To ide uz auto pa sve zavisi koja je cena automobila. Pa evo, 18.000. Kada, kada pričamo automobili, o automobilima do 500 evra, tu se ljudi gađaju u radio, u praznane znači, na Stvarno? Ne, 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 šale. Kako Ja do sam pola, čitao, čitao, uh, čitao sam oglas za Renault Vingo. Znači, Dobro. Renault Vingo, 350 evra. Da. Ako hoćeš, cena nije fiksna, može za 300 evra bez uh, punog rezervoara goriva. Ha? Pa, znači, gledaj, vrati, 300 uh, evra, a pun rezervor je Koliko, da, 100 evra On je u rekao za pregovarače Cena nije fiksna, možete da kupite auto za 300 evra Ali onda vadim gorivo znači, Fiat, A sa gorivom je Fiat, Šta će s tim gorivom? Fiat Punto Glej, to su automobili do, do 1000 evra Fiat Punto, do, dvojka, 700 evra Kad istekne registracija Dok je registrovan 300 evra više kao pa se naučiti može se registrirati, taj punto ponovo? Može, na A To je možda pitanje, I, znaš. Jeste, počeli smo i sad nešto prodajemo, valjamo automobile. I, i to je u principu to. spomenuo si neki kvalitet automobila, da li možda nabrojiš na koje automobile misliš? Uh, mogu da nabrojim da su u pitanju ili neki japanski brendovi ili nemački brendovi. Ali japanski su dobri brendovi. Da, oni, drže cenu, oni pa. drže cenu, Honda drži cenu, Toyota drži cenu, BMW drži cenu. već BMW uh, si nam pričao malo pre da ćemo to. Mm, um, pet 2000... Koje god, bukvalno kao da je zarobljen u vremenu sa cenom i inflacija kompenzuje to što prolazi vreme i on ostaje 5000 evra. Pa da, ti ga pogledaš auto 2001. godine, je sad, znači 20 i nešto godina napunio je toga tu. Ajde, može biti i nešto manje u zavisnosti od šta mu fali, ali ono, realno je visoka cena, 3, 4 i po za tako nešto. A, generalno, Pope, ovo sam želeo da, da se nadovežem na ovu priču za pa, po, pogađanje na automobilima do 300, do 500, do 1000 evra. Ne, meni znači, kad kaže čovjek, i to se često dešava, kad kaže čovjek 500 evra, on ovaj kaže, ajde, 470, i on ovaj kaže, jel poslednje, jeste, i uzme izvodi radiju. I kaže, evo, 470. da, nevjerovatno. <laughs> znači, to su, to su situacije koje su ljudi meni prenosili. I kao, Ni, jel idu, idu, zimske gume? Ne idu zimske gume. A šta radi sam s tim? A, šta, posebno. da, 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 prodaj ih posebno. Idu do zimske a dobro, gume, cena je 1000 evra. Bez zimske guma 900 evra. Nije da nam baš ono, da, naš, negde mora se zaradi. Pa dobro. A, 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 dobar dan, jedna Aleksandra pita, zašto ne preporučuješ a, Mirko uvoz iz Italije i čini mi se da su njihovi automobili povoljni odnosno na druge zemlje Evropske unije? To ludi italijani. <laughs> a, šta <laughs> znači ludi italijani? <laughs> u, narodu je to kao ludi italijani a, voze ovako, parkiraju ovako, ti si se susretao sa parkiranjem u Rimu, pa i znaš ono no. na Branike i to ali zapravo je stvar što uh, najbolji uvoz koji smo mi pričali ljudima bio je iz Švajcarske jedno vreme sada se to malo promenilo stvari u održavanju i u platnoj moći svih tih ljudi koji posjeduju te automobili i kako ko održava te automobile što, što je presudan lepo pričam, Mirko, što, je, <laughs> što je zapravo hvala, presudan faktor uh, u tvojoj kupovini polovnjaka jer bi uh, zapravo u tom faktoru odlučio da li dozmeš taj auto ili ne, onaj koji je održavan i znaš, okej, okay, ima neke mane, ima neke falinke, ali automobil koji je održavan i automobil koji nije održavan. Nije održavan, jasno sam. Jasne. Švajcarci obožavaju dve stvari. Da kupuju automobile u punom paketu opreme, za razliku od Nemaca koji kupuju automobile u klot opremi. Da ih koriste. Da, ja. Mogu navedem i veliki pozdrav za mog batu, uh, mog brata Gorana, koji je kupio Golfa sedmicu u klot opremi. A... Šegeli, imate taj podizače. Ima podizače, nema DSG, nema naslon za ruku, nema ovo, nema ono, znaš, jer sad su fabrike odlučile da ti naplati i naslon za ruku, pope, naslon, A, za, yes. naslon za ruku se doplaćuje. Sada je Mercedes. Pa brate, uzem sice od bajsa. <laughs> da, ali ljudi pribegavaju tom ovim kineskim sajtovima što naručuješ za male pare i onda naručuju naslon za ruku. Na da, to sam vidio. Pa, pa, šta, na, to stvarno nisam vidio, ne bavim se time. Da, ono. Da. A, znaš šta je bio paket opreme koji je odbijao dosta ljudi 2010. Parking senzori. I ovdje se razvio ozbiljan biznis oko ugranje. Da, pa, sa, da, to ste o znači, nećeš da kupiš, i onda ideš da ugradiš. Ne, ne, ti si kupio. Ne, ne. ne stvar u tome što si ti imaš, gledaš ovde kod nas na na sajtu automobile i ti vidiš nekog pasata, ali nema parking senzor, jer je tako uvežen. Dobro. I kao dobro, okej, okay, sviđa mega, mi se da. cena, cena je jeftinija u odnosu na paket opreme, što ćemo posle pričati, mnogo interesantna tema. Uh, i ti kupiš brate pasata, ali nema parking senzore. I uh, naši ljudi obožavaju da dodaju modifikacije i opremu naknadno na dno da li je to moguće, jeste, da li je isplativo, pa A, ako, ako želiš zna. da se trudiš, i onda pope naknadno ubace parking senzore, naknadno ubace multimediju, multimedija se, navigacija da, se doplaćivala, uh, najčešće što su mene ljudi pitali multifunkcionalni volan. Evo jedno pitanje stvarno za navigaciju, uh, evo, evo konkretno ja mogu složiti s ovim, ja imam uh, auto iz 2015 imam navigaciju. Ali mi fali, naš stalno sam off road, <laughs> da, <laughs> a i onda možeš. kad stignem tu sam, znaš. Kako miš faliti? fali ti? Pa mislim... ne. Ne, ne, Aha. radi, ali mislim da, gdje da updateujem? A, nema, nije Srbije dobro updateovano. Uh, može, može, naravno, da. može da se updateuje, može da se uradi sve. Uh, fabrike su 2015. ili tako nešto ranije prodavali uh, razvučene instalacije i softverski i hardverski da uh, oni tebi zaključaju opcije koje auto ima i u zavisnosti od toga u kom paketu opreme kupiš auto, oni ti otključuju određene softverske aha, aha to, da jasno da. kako se kaže moraš da platiš kao da bi ti otključali da, sve u suštini, da. da, i onda su naši našli foru kao A, krekovanje ne, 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 sunjem, tako ne. kao krekovanje igrica kad je ja, bilo nekad. Call of Duty, da, ti krekovan da, da. krekovan, ovaj, ljudi su ovdje za 20, 30, 50 evra otključavali ono, sve navigacije, A, multimedije boje, ne, ne, mislim interira. da je zbog nas i prestala ta industrija tamo, da, Album bukvalno nalazimo sve metode, jer sad je Mercedes rekao da će dati subscribe kao uh, mesečno, kao uh, što Aj, imaš Netflix to, i HBO i ovo, plaćaš pretplatu da. da ti auto ima 370 konja. Prestaneš da plaćaš preplatu, ima 290. A, ba, kakav Svašta. <laughs> ja sam isto imao sa tom navigacijom, ok, meni je malo stariji auto i još je starija navigacija i sad upališ Srbiju a, i bukvalno imaju dve ulice, ono imaš auto put i to je to, sve ostalo je sivo. O, ja mislim da je to navigacija iz 2012. Kaže, imam iz... izvini, izvini. Ajde. Ja mislim ti problem se da je 2015. samo što je SC kartica sa novim mapama za MB tipa

A? SD kartica da. za Mercedes-Benz pa 70.000 dinara, dobro. Pa super. Pa dobro, šta sam... Pa ima i Google, brad. al, al <laughs> evo, evo sad bi se nadovezao pope na ovo, zato je i koštalo jeftinije u odnosu na drugi, jer kada je lik koji je prvi vlasnik u fabrici kupovao, oni su mu rekli, da, okej, okay, hoćeš sve navigacije, hoćeš naslon za ruku, hoćeš automatski menjač. Automatski menjač se, kad si kupovao novo auto u određenim brendovima, doplaćivo do 10.000 evra. A ubo Znaš kao, u, hoćeš ovaj, važi, nema problema, hoćeš manuelac, pa dobro, nema problema. Da, problem. kao što bi rekla Stefano, to je kao i Bidermajer i Buket sveće, ovo je 1000, a isti samo se zove Bidermajer je 5000 dinar. I onda da, smo imali uh, situaciju, Pope, sa Golfom 6 i Golfom 7, istom do. cenom, i razlika 5 godina, razlika kilometraža, ovo je sedmica i kao košta uh, 10.000 evra, a ovo je šestica i košta 10.000 evra. E kao čekaj je druže, ovo je šestica, košta deset, ovo sedmica. Da, uh -huh. sedmica je u klot opremi, a šestica je u full opremi. Sa pa sa je razlika Ja nikad nisam do golfa sa automatskim <laughs> menjačem, uživo, majke. Ja sam vidio ovoj, ja sam vidio s tvojeg odvojna klima i ludilo i sve to. Kakav e, je uh... on, je Pa jel pa, mogu da ga udarim, molim? <laughs> Naravno, evo, malo zapojamo za pojezadene moji, vraćamo se Black Horse, uh, super serviseri. Drugi mart, pa da, sutra treći derbi, idemo, ekipa Super FM-a bit će na stadionu Rajko Mitić i prenosit će u svom fazonu tu utakmicu Marko vs. Predrag, to je Zvezda vs. Partizan, to je otprilike to da vam to najavimo, a i da se vratimo u našu priču Black Horse Super Servisera, a to je pozdrav za Mirka i ekipu šta misli o ugradnji interkulera u Corsu 1.7. Da ili već šta i šta je intercooler? Može. Hladnjak vazduha, može bre, može. može. Ne, nije što, da li može, nego šta misliš? Može bre, to šta mislim, instaliraj vrate svaka čast, to si ti u sebe i to je to. Šta bi sad to značilo? A to je značilo, igraj se, uživaj u tom autu. Hoće bolje da radi se. Tako je, Igri Dobro, se, malo, ma, ma, ma istoriši. Ljudi vole da ma istorišu, znaš, i ovo što smo pričali za parking senzore, ima hiljadu, ono, uradi samo uputstva na youtube za parking senzore, za intercooler, i da, i onda sam gleda i prati korak po korak kako neki lik tamo priča. I je li to valja? Pa, zavisnosti od kvaliteta koje, ono, koje radio Ko i koliko se potrudio, da. I dosta ljudi ima koji su samouki majstori sa, sa YouTube-a, verovali ne, i sa interneta i... Ja kad sam učio zanat, mi smo se smijali kao ja vidih ho na forumu popravljaju kola haha. ha i onda posle kad je YouTube ti video imaš i sve se danas ono bazira na online kursevima, video kursevima, za sve. Bukvalno ima onaj lik što je osvojio medalju u bacanju koplja, onaj afrikanac. Dobro. Nije imao trenera nego gleda na YouTube -u, ono online kako se baca koplje i izašao, pošto je nije imao ni konkurenciju verovatno u toj državi pa, u Africi. da je to na prvom <laughs> ovaj, ali je napravio neko kao neki rezultat i kad su ga pitali ko ti je trener, pa nemam trenera. Pa, pa na ka. youtube gledam. Znači ja online mogu prodam kola i kola online sama da se dovezu do, do Dobro, vas. to možeš, možeš da naručiš auto no, na sajtu i da, možeš, da ti da. dovezu auto u Srbiju. Naravno, postoje agencije koje to rade kod nas. Tres ovaj, pred kuće? Bukvalno. Znači ti odabereš, pošliješ link, ne moraš ni da vidiš auto, pošeš link, hoću ovaj auto, agencija preuzme tvoju želju, ugradi se normalno što je biznis, što je normalno doveze ti auto, plati carin sve to, ti njima Ali platiš i to je to. Nema cimenje. <laughs> nema cimenje. I sve više i više idemo ka tome. Nemoj, ne mogu ja da idem, ne mogu ja vodim majstora, ne mogu vodim ovo, ne mogu vodim ono, znaš. Ovaj... A kao pri izboru kola ljudi, to je te stvari mrze da radi, ja? Naravno, brate, sve, sve više i više. Reci pope. Ako se pri kupovini gleda državljanstvo automobila i odnos neke nacije prema održavanju za ono kupljen nov u Srbiji. Što? Da li, da li neko kupio od stranaca naš auto polovano odavde. ne bih rekao. <laughs> ne znam, da li postoji čuva? neko da je kupio u Srbiji auto polovan? Ne, ne bih rekao. Ne, ne bih rekao, stvarno. Pozdrav drugari. E, e piše bez rimovanja. Pitanje za velikog maga automehanike. <laughs> Crnog maga. Šta misliš o čipovanju Peugeot 308 SV 15 HDI 102 HP, brate, i neki chip tuning servisa za preporuku, hvala drugarčić. Šta misliš o chipu? Hvala, i to, i to se hvala nema. puno na, na pozdravu za nas drugarčiće i drugare, ne bih ti savjetovao da čipuješ taj auto, ostavi Nikos. ga. pa nema potrebe, 308 station wagon karavančinu. Ha, ha, koji? Daš? station wagon. Ne, ne, koji broj? A, ne znam šta o, mi je 308. <laughs> a, ka, a koji bi onda rekao da je za čipovanje pa, za čipovanje tvoje auto idealan ja ne znam zašto Vrlo? ti nisi čipov već svoje auto ali šta dobiješ čipovanje pa, ne, o, pa on može. dobije 10 na mafiju da, dobijem 10 na mafiju i 4 i litre na potrošnju vero. i dobiješ 5 pet, pet na brzinu da. Da. kaže bravo popet ti si skontao kako mi znamo da italijani ne održavaju pa ko ovdje održava auto kao švajcarac ili nemac ja, Evo, ja, ja samo, ne, ne, samo, samo sekund samo sekund Znači lupi održavamo. se se Ne znam počelo. kako oni održavaju, ali održavamo. Ima nas koji se trudimo da održavamo. Šta, iskreno, šta je iskreno ovaj narod je baš počeo da održava kola i evo uzet ću vas pa, ducu kao primjer. Pa zato što ne žele dodatne troškove. Pa skupa popravka posle, bro. <laughs> ja od kad znam popa, evo, javno pop ne želi ništa, svaki servis obavlja na vreme, sve radi na vreme. Tebe znam, većinu ljudi koje znam... 19.200, pa od, od, <laughs> uh, od svih ljudi koje znam, samo jedna osoba je najneodgovornija po svom automobilu imenom i prezimenom Mirko Rašić i ja ga poznajem znači e, nevjerovatno izduvane što što... gume ma vozi e, trokira ma vozi znači radi na tri cilindra ma baš me briga slično znači ti ću. si košnajder pocepano ti oh, farme, a zakrpit ne možeš da veraš ne mogu očima ja bih volao da nađem sebi auto koji ću gledati Dobar, kao vi Uglavnom, da se vratimo na ovo kako znamo je. ko je održavao šta, znamo po iskustvu iz servisa od tih automobila koji su do, došli u Srbiju i znamo baš po tome kad smo ih mi mehaničari u Beogradu, u Srbiji otvarali i gledali šta je fabričko, šta je menjeno, šta nije menjeno, tako znamo. Da, Eto. evo, sad ako sluša Bek i Serđo, neki uh, Super FM u Napolju, kaže evo ja održam. Uh, Pojenta priče se samo. <laughs> pa nije, baš je, baš je to, svaki auto koji je došao iz Švice je došao, je, brate, svi delovi su na njih njemu bili promenjeni. Sve a jasno, svaki... ali htio sam pitam, mislim da sada da li sam ja to načuo, pošto ja stvarno veze nemam s ovim i uši me bole jako od automobile, ali sam pored vas počeo da učim i počeo da dobijem interesovanje, bez razinja vidim s kojom strašnju ljubav, ne samo ova zvojica znam još neke, ne. koji je kiza moj, i, dek i, našno, to su ludaci. O, ozbiljni, to auto, to, ne, to, kisim, flajšn, mlajšn, nešto, <gledan> gerben štruden, ne, bez rezanja. Pa šta se smeš? Pa da, o, ne. Ovaj, a, ne znam šta se ho pitam, da, da, znam. Da li je a, došlo sada vrijeme? ti odeš, a, postoji pijaca automobila, tako? Pa, brf, da. I ti tamo da kupiš, možeš da ukucaš neki sajt i da vidiš koliko je auto prešao kad je ono i onda da sračunaš da li je to. Ba možeš, ali dosta, ali tih, dosta tih, sajtova nisu baš toliko pouzdani, ali znaš, ovaj, kad... nije to baš tako za održanje preko da se javim. Javi se bato, napiši šta, šta misliš pa ćemo da... Nije, nije problem, ja pretpostavljam da i ti preko znaju isto dosta dobro da Gledaj, pregovaraju. Da, da ti kažem. Ako su naši. A, mi smo imali ono što je a, vizualno korisnik u kupcu, servisna knjižica. I ja sam vjerovao u tu servisnu knjižicu dok mi nije došao drugi iz Austrije. I pazi sad pitanje, a, pazi sad šta se dešalo. On je otišao u Austriju da radi u nekom austrijskom servisu, trbuhom za kruhom. I upada kod Turčina u servisu u Beču. Uh -huh. I Turčin mu kaže, dobro sine, od sad štancuješ servisne knjige za sve što ide za istok, Rumunija, Bugarska, Ukrajina, Srbija, Hrvatska... I kaže, on dobio samo što se servisnih knjiga i kaže, piši tu kilometraže, mi, evo ti kaže, četiri hemijske različite, <laughs> piši kilometraže, piši servis i lupaj pečat. Ha. i, ali kad si rekao te knjižice, da li je istina da su ove elektronske sada te knjižice pouzdanije od tih? Pa, a nadam se, pa nema? usvojit će se, treba jedno 5-6-7, možda 10 godina da, da se, se izvali, ja. da, da se centralizuje sve to i da, <laughs> da. postoje servisne knjige koje ne možeš, naš ono, ali i opet naći ćemo način da to hakujemo, krekujemo, te servisne knjige, znaš. Da ga vratimo, ali ono, ono što je evidentno jeste delovi koji su na automobilima o, Evo ovaj, kaže 20 knjižica. Da, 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 bukvalno, bukvalno. O, ovaj, uh, koliko je pouzdan kao etikal od koje godine je njegova evidencija, sve je zavisi od automobila do automobila i od informacija koje uh, ti sajtovi, pope, te platforme, one se povežu sa volašćenim serviserima, sa policijom, Interpolom, tehničkim pregledima i onda za određene automobile koji su već ušli u mrežu mogu da ti daju tačno bio na tehničkom pregledu. To i ovdje kod nas hoće naprave uh, interno naša firma, srpska firma, Ovaj hoće za Srbiju da napravi da imaš i e, tehnički pregledi kad slikaju, zašto slikaju kola, da, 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 na svakom da. i slikaju instrument tablu a na instrument tabli ti se vidi kilometraža. Uh -huh. I ovaj hoće da uvežu sve to da svaki auto ima evidenciju kad je bio na tehničkom pregledu, u kom stanju, koliko je prešao i da ti dobiješ sve to ovde kod nas. Eto vidiš, mi moramo naljepiti. Eto vidiš, eto. Šta čovjek napriča. <laughs> Horse super serviseri, kakav akumulator, barem ove zime mene služio kako treba, a služi na leto jer se oni sprazne, pa to tako, Mirko će da čuti dok ne pojede. A... Evo ti, pravio mladen sat kilometraži, koji je mladen recimo? Alvirović. Aha, šta je pravio? Aha, sat kilometraži, koliko sam razumio, nema leba da ne kupiš nov, a da ne kupiš nov, ostalo sve izmjenjaju, ručke, habano, farbaju, deta uh, detailing, nema šanse, znaš znači rješenje nađeš ono babu što vozi i dedu do groblja, deda je nađem, brate. To sve pokupovan. Majke mi. A možda bi bilo interesantno da nekad iznesete svoje mišljenje ili saznanja o šta je ovo? HHO generatoru dekarbonizacije automobila. Evo, iznesite, brate. Ja Iznesi. mogu da iznesem iz kuće nešto. A, dekarbonizacija u prevodu manje zagađenje, šta? A, pa ne znam, pravo ti kažem, ovaj, to je opširna tema sama za sebe, ne vjerujem da danas možemo da je pokrijemo. Dobro, a pričaj o nekom drugom prilikom, sad sam teo da pitam jednu stvar, ti si baš gladan ili da? Valja da jedeš? A Znaš da mi je sad udarilo ono, bukvalno... Sad bi zaspoj, jel? Šurda, ne, moj. Ne, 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 nego... Ovaj šta šta si rekao malo pre pita je čovjek zašto gledaju patos pato i volan, ne patos i volan, nego papučice i volan. Ne, zašto meni nije jasno. Ovaj komentar brate da je sve temeljeno na prevari. Kao Aha, prvo što si, a, vidi aha. papučice, vidi volan, srede sve urade detailing aha. dobro i pa šta? Pa šta? Pa. Ne razumem. Jel ta kilometraža, jel sređen auto da bi ga ti lepše video i kupio? Dobro. I imali smo skoro ovaj klip sa Škodom za 400.000 km, što ljudi svi, niko neće kupi, kao... Zašto? Pa tabu A, tema, da kao, je, 400... Gde ćeš kupiš auto s 400.000? Da, lakše ovako kad vidiš 250. A to je bre, budalaština, totalno. Evo da vidimo ko je na vezi, halo. Na zdravlje. Halo, halo. Halo, Dobro ko žao. je? Uh, srki na vezi, čuli smo se ranije kao četvrti konji Black Force. E, zdravo. Ćao, Zdrav, Srki. Imaš zravo, što što dodaš? Da Ma imam da vada svašta, ali prvo da pitan, kako da učestvujem ja tu da sedem sa vama mnogo mi ovo cool i ovaj... Neki intervju skope nešto, šta pošlajem CV neki nešto. <laughs> Čekaj, zašto me da, da učestvaš? Ovde nema učestvanja, ovde je važno pobediti. <laughs> ne, znaš kao, kako da ne učestvujem, čovječak je tako zanimljivo. Je, ovaj, Nemoj tako, vidiš, stranu... vidiš da kažu ljudi da smo dosadni malo. Dobar, da, posle. <laughs> ne, okay, okay. No, Hater, hater. Ne, hejter, ima svugdje, to je, kako kažeš ti Mirko na kanalu, Mirko, Mirko, ali to je, ali ne, veći, to je. se ti likuje, to, to se baci sa strane, to se ne sluša. Ma dobro, stvarno, stvarno, bilo bi ovaj... sedeo sa vama, dosta sam u saobrećaju, izmenju sam kola, ja ne znam, trociprem broj, u posjedu imam osam vozila, teretno, Upa. putnički, ovakvih, onakvih, vozio šlepere preko, vozio prikoričare, vozio prosuvinice, u saobraću po ceo dan, a pritom sam dobio popa na kontrak kvizu, pre 10 godina uzmem mobilni telefon. <laughs> da, da. ne samo kvalitete, čovjek samo govori kvalitete, vrat. Da, jasno. Da, znači. tako da ono popi daj neki mail, svi vidi da pustim, da ono biću biću na gostovanju jednom u tri nedelje, ne mora češće, <laughs> ti hoćeš da budeš naš gost da, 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 da. Specijal sa se Paši Srki, uh, bajde vid, samo da vidimo kad možemo gde i gde te udenemo Znaš, jer važno je pobediti, ne učestvati <laughs> a reci mi a, vezano a, za ovu tematiku, ovaj, šta si htio da kažeš ovu danas? Ja sam da kažem da ljudi, znaš šta, ja sam jedan od onih, Mirko, Mirko, što me povedu sa sobom oj ovaj, da idem, što me povedu sa sobom da gledam ta kola kada kupuju nesretna, jer sam ih ovaj, proturio kroz ruke, ne možda baš ko ti, ali ovaj... A čime se baviš ti? Si, a, pa trenutno imam transportnu firmu i, i vele i još nešto pored toga. Dobro. Dobro. Tako da, u temi tako da ovaj, tako, u sam, brate. Ti, A, čekaj, samo vozila ili imaš i uh, kombe, imaš i kamione ili? I kombe i kamione, I, da, tako, Kako da. je kupiti polovni kamion? Pa polovni kamion kupuješ su u suštini pre, ili vraćam sa rezinga. Tako da, bar ja, ja sam uz u Holandiji gore ovaj, od proverenog dilera, tako da nadam se da nisam se, da kažemo, preračno, bar trenutno tako izgleda, ok, radio sam, ne znam, šest Disney, radio sam nešto tekuće, što, što, što ovaj, je bilo izočekivati, jer generalno ide, ide taj man, ok. Ale, sad. Čekaj, znaš mi... uh, koje bi ti pitanje ja postavio, da, da, da ne bi razvukli previše priču, a vidim da, da, da si jako dobar sagornik i hvala, uh, imam pitanje za tebe najbitnije, da li bi kupio auto koji je održavan sa 400.000 km? Ako je na taj dan on kako treba, što da ne. E, to je upravo, brate, ovo sad što smo krenuli da pričamo se razbija tabu, jer ljudi e, pričaju razno razne stvari kao, ma ne treba to kupovati, i onda kupe isti taj s 400.000 koji je vraćen na 225, Vrlo. i onda ga Her, kupi kupe ja i onda ja im znači ne smeta. Ja znaš kažem ljudima, brate, evo reci koliko hoćeš kilometara da budi ne <laughs> ti koliko a... kilometara evo za 20 eura ćemo da napišemo kume šta ti treba i ti budi happy, da, jer je... hoćeš najslijedniji na oglasima, hoćeš da je u topu hoćeš, ko normalan kupi kola za četiri konja, vozi ga, ubije ga za 3-4 godine znači vozi svoju guzicu, njemu daje 450.000, ono sad su te cifre daleko veće, i kao prodega sa 120.000, ispod svake cene i ostalo, pa daje. naravno na, da na, na navešću, da ga laži, znači. navešću, primjer Opel Insignia koja je koštala 40.000 na sajmu i onda je sad kupiš za 3,5. Dobro. Pa to ti je to. Da li je taj izgubio lovu? Što... <laughs> A šta si rekao, problem u Srbiji, Srki, šta? Problem je u Srbiji što ljudi vole leba preko pogača znaš, u bilo kom... Ma ne, ne mogu nisi dugo bilo. Ma ne mogu se, ne mogu Ne, ne, vratio sam se, ja sam povratnik. Ove, problem je što ljudi hoće šta god manje više, ali ajde sa kolima je to posebno izraženo, a ove, koji li ima kontakt poput Mirka ili mene zna. Znači, čovjek hoće kupi za, ajde sad hipotetički boostujem, za 1000 eura, a auto 2017, da je u to popremi, da ima head-up, kožu, grejanje, masažu, ventilaciju, sve, i da je prešao 128.000. Ili je. ono, šta ti je bitno kod auta? Da malo troši, da je porodični, a da je džip, a da... Pa brate, ne ide jedno s drugim. Znači, ne je, znači, ne zato, zato, zato imamo situaciju popet da na nas ljudi za porodična kola često pitaju, ali može se čipuje? Znaš, jer on je uklopio da bude trkač i ja, da bude... sve i kad izađe uveče... da. da. I da ima... Će, i da pro... komšije na slavi što ti kažeš da ako čipuje onda će onda manje troši dve litre, a će, će tri put brže kad ide za Grčku, ali i to ti je to. I znači. nema gužve, znaš. <laughs> da, nema gužve. <laughs> nema gužve bukualno. kad ga čipuje I na granicu. Ali, dobro. ali upravo je čovjek potpuno, svi zahtjevi koje ja imam i sva pitanja koje imam su, e, daj mi preporuku za neki auto, porodičan, da ne košta puno, da je jeftino održanje, da je jeftina registracija, da malo troši, da ima dobar paket opreme i nemoj mi nešto preko 5000 eura, znaš? Ne, jasno sve. Ako... Sve to moguće. E, Srki, slušaj ovako, jedno u narednih epizoda si nam gost, definitivno čujemo se Uh, sljedeća nedelja nedelje pre, pre početka ti nazovi imaš broj mi se javimo i dogovoramo, Aj. si bit ćeš na gost pričat ćemo, napravit ćemo neku temu dobrodošli si uh, nismo nis, nis skupi što se tiče klope tako da, žalim se uživite uh, <laughs> <uđimo, laughs> ima smo je, je, mi na malo muzike, <laughs> vesti pa se vraćamo u Black Horse super servisere, čao kao što rekao u Black Horse super serviseri, razvila se ovdje priča, ljudi štalju šta, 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 šta Štancaju. Šta, štalju, štancaju, svašta. A, kažu sve mačke u džaku, mada auto, a, saloni, a, kao garantuju kod polovnjaka da je održano u servisu, kilometražu još po nešto. Aha, da, ti imaš i polovnjak tamo da kupiš, je da? Jeste, da. Nikad tamo nisi kupio polovnjak. Zašto se ipak više veruje što mi rekao vozila baba? <laughs> Ali to gdje vozila baba mora budi bude imao je najlone na zadnjem sedištu još. Ne, pa ne, ne, ne. to ide. Ja sam jedan kupio Ford Focus jedne godine. Stvarno. Kad daš kontakt padnu sva četiri prozora i kad ga ugasiš oni se podignu. Neverovatno. <laughs> nisi vratio sam ga. Šta je? Mjera... Ne, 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 znaš koliko ljudi je palo na priču za babu i za dedu. E, nisi za babu i dedu, ja sam ono o... pa, svi. <laughs> Druže, ja, ja ne znam, stvarno, ali koliko ljudi je palo na jednu te istu priču? Vidi, ima, ja. ima čak onaj vic, ja mislim da se ja to ko tebe popeču. Ko, ne ono, auto u Crnoj Gori beše, kao ovaj auto vozila baba, ne, kao ovaj da, auto ovde Isto, samo druga, druga, druga... baba, da. Da, da, da. Druga baba, pa komšenica. Ne, drugi se. auto, ista priča drugi auto, ili kako ne, Ne, ista priča, samo druga baba je vozila. Da, da, da. <laughs> Isti, ja, da. Pozdrav za sve planiran kupovinu A5 2013-2014 ili 1.8 benzin ili 2.0 dizer. Ne, neki savjet, šta, na šta obratiti pažnju, kažu, a, da treba multitronik izbegavati. Aj, baš znači, dobiti. o, o, ciklo su... Ziko nije moje uziga za sebe. Da, bukvalno ovo su tri pitanja. Koliko imamo po pitanju? Ako pošalješ SMS na... E, da. Ja, 1.4 da. i Na 30.30. Za Eto, odgovaramo, svima na pitanje. Za svaki savjet ko pošalje ovaj, koliko popije? 1 ili 3 SMS? 1 SMS. Jedan SMS. Dovoljno, svako pošalje po 1. 1.4 i 1.6 na 30.30 30 za... A, Ivanin život, stvarno a, hu, humani smo evo koliko god postojimo eto, ko pošalje nek samo screenshotu i nek napiše i, i ne i bi volko gazili, ali ovdje je trenutno frk, tako je da, tako da sve trenutno svi je frk, koji mogu glasate i za ove tamo na onome glasati za Euroviziju, ljudi ovdje ste barem humani, a, ne daj Bože nikome ajmo da se organizujemo da pošaljemo i da 1, 4, 1, 6, 3, 0, 3, 0, yes. i to je to. Zainvani Minimum čin. jedna. Ajde, pa Minimum. ćemo da odgovaramo na ove savjete za evo kupovinu. Evo, ja sam sad poslao za uh, ovaj ovoj... Ja ću da odgovoriš čovjeku pozdrav za sve, planiram kupovinu a ništa, ne bi preporučio jedan benzin zbog motora koji su skloniji kvarovima, potrošnji ulja za razliku od 2.0 dizela na što obratiti pažnju na održavanje, na stanje motora, automobila, multitronik da li treba izbjegavati ne toliko, dobar je to prenos, dobar je po, ovaj, menjač, a ovaj, ne treba se plašiti toliko multitronika, naravno ako je održavan, izvolite gospodine. A, ne, meni to uvijek sada, kada je benzin u pitanju, da li je to bolje za naredne Samo godine? Samo čovjek Sopsinom. je poslao, hvala za uplatu Ivani Matijević, eto. Eto, eto, hvala soč. ti Borazeru. Da, da. I svi ostali 14163030. A ja sam samo baš Vaše frka da znate. A, to kada, kada pričaš benzin dizel i sve ostalo zašto je bolje dizel naredne godine oni hoće da, da smanje sve to da kao, kao će biti u plusu onda ovi što imaju benzince naspram dizelaša. Znaš na šta mislim na e, zagađenje i to Pa na... ne znam iskreno, znam na šta misliš, ali ne znam, zaista ne znam da li će biti u plusu. Ne znam stvarno, jer to je toliko nepredvidivo da da stvarno stvarno ne znam ne znam šta, evo ga bata poslao, svaka da, čast, svaka hvala, čast. Brate. Hvala momci, stvarno, djevojka koju šaljete, stvarno je frka i zato smolimo. Svaka čast. Za svakog ovdje, urgiramo a ovdje baš stani pani. I što pre, svaka, svaka čast, ba, baš su me oduševili momci. Svaka I Aleksandar je radovan i stvarno koje ko god poslo može da pošalje nama. Skin da vidi devojka, da mi njoj pošaljemo, da stvarno mislimo na nju, tako da... Svaka čast. Šta se okaže, Danko? Ma Danko nešto, nešto za BMW, za njegove veš non stop me davi, brate. Aj, ne, vreša, vreša. ne, neće, ne, nije ne, Neće, neće, ladno da, da, da nije, evo to gledan, gledan, veša, neće, neće, pogledaj. neće, neće, 100 evo pa ćemo da pričamo Da, Benjamin, Benjamin. Franklin, on. poslije <laughs> <Da. laughs> Benzinca posle 2011. kažu da je okay što se problema s potrošnjom ulja tiče, da, ali opet imaš ovaj generalno platformu A5 i, i agregat koji niko nije mazio u tom automobilu, a mnogo izdržljiviji dizel u tom Kako automobilu, se izražava niko nije mazio u tom automobilu. Pa to je fenomen. Danas mazio mazio. A dobro, dobro izlat realno. Mazio, pa nije, nije, ja sam oduševljen nikovo... sad ovom gestikulacijom, mimikom, a, tonalitetom, glasa. Pa pita, objasnio sam Danku kako je biti popov učenik. Znaš, to mora da čitaš, druže, <laughs> popov, ka, <uvače>. kako te <laughs> pogleda, druže, ti moraš da prilagodiš priču. Šta mu dođeš od <laughs> a, Pa, dobro, posjećemo. Ovaj, ka, šta kaže, uh, Jaris Cross, uuu, ovo je ekstra auto, ja bih kupio Jarisa Crossa. A, nemam za Jaris Cross, morat ću Astro Diesel i onda će neko mi zabrani da uđe u EU. Ma neće zabrani niko, bar sljedećih pet godina. I non stop se to odlagalo. Ja se sjećam priče 2020. godine. Zaustavlja se dizel proizvodnja. Samo da pozdravimo ekipu sa Bumbom radija. Isto su nam poslali i slušaju i poslali su Zivanu. Hvala, Burazri. Hvala. Hvala e, puno, ej. Da. Evo, bata šalje. Nemam pitanje, pozdrav svima. Kaki ste carevi? Idemo redovno. Da, svaka čast, svaka čast, ovaj, ovo sam teba kažem za... Hvala brina. burazeri, tako je, idemo, pomognemo, ajmo budemo humani, to je to. Ma da bri. to je to, bravo bre. ljudi samo šaljite poruke, stvarno svaka čast. Svaka čast. Evo vidi ovo pope, Ica i Stefan Ica, i Vladica svi. i Galina i ma sve, ma svi su poslali poruke. To je, hvala vam ljudi. Idemo dalje, ajmo da malo rešimo i ovo što šta vas interesuje oko kola, mene nemojte da pitate. A šta smo bre, da, a. za, b, plašili ne, ne, ne. su non stop, kao 2020. Aha, zatvara da, da, se, pa 2022. A. zatvara se, pa 2024. A. Pa svake godine razmišlja pa, o tom. Pa 2025. gotova proizvodnja sus motora, pa ne znam, 2000, daj bre, druže, ono odmori bre, bukvalno. Pa ne znam, samo vidim da je redovna ta neka priča, ali nadam se da od toga neće A biti ništa. narod bez veze, bre, plaše narod A. bez veze, znaš. Bravo. Bravo, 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 ljudi, bravo. Bravo za sve kolko, poruke. Koliko poruka ljudi šalju svaka čast. Ne evo neko što smo... još. Da, ba, ok, da. da. Daćemo sve. A, mi smo sebi zacrtali zadatak, dali da pokušamo, evo, Slažem se. Da, da, samo... Vi ste picani. Ne, ti si pican. Ovo je ne održava kola, a ja sam ono... Ne, nemam kad. Ti si bre pravi čovjek Popi. Da. Ti si, ti si uzor. brkove. <laughs> ti si uzor, bre, Popi. Ti si bre neko ko, na koga treba se ugledamo. Da. <laughs> da, no, znači. jaši, Jašite sa mnom jesenje kiš. <laughs> Da, ok, gdje smo, šta smo, kako smo, uh, očigledno je mačka u džaku, a nije mačka u džaku, naravno da postoje ljudi uh, koji vozi, kupili su nov automobil, da li sa na leasingu ili nisu, kupili, dobili i oni hoće prodaju da dodaju da kupe novi, oni uh -huh. ne vjerujem da vraćaju kilometražu. Neko drugi vraća kilometražu. Preprodavci kažu, mako, znaš, moja tematika malo predamko nismo stigli to da da raširimo jeste, jel uh, i dečko je rekao lepo, ne mogu se setim imena. Za 20 evra vratiš kilometražu. Da. Koliko tebi odgovara, druže, da ti Crt. gledaš, uh, koliko ti odgovara da ti vizualno gledaš. Znaš, ako je očigledno to najveći problem. Ne, me, meni, ja bi više volio znaš, stvarno, kad bi bio ubeđen, bio siguran da je, recimo, kilometraža 400.000 tačna i da mi čovjek kaže šta je sve menio i šta nije menio. Da znam šta me očekuje narednih dve godine. To bi bilo super. Mislim, generalno, neka ostane cena ista. A koliko košta da taj ja auto? auto? Pa recimo nek bude neki, neka normalna cena, 6000 euro. Neka znam. normalna cena. Pa da, da nije ni previše, nije ni premalo, eto tako nešto. Ali dobro, ti sad daješ feedback pravog onog građanina Srbije. Pa ne, voleo bi, znaš, stvarno da je tako ovako, znaš, stvarno, gledam, evo, moj tip uh, automobila, znači to je 2006. godište, koliko je to godina staro, sad već 6, 17, nije, nije ni bitno, ali ovaj, svaki je 200 hiljada, Svaki je prešao 200.000, nije realno baš da je svaki prešao 200.000 ili ovaj, malo pre što sam video all-timer 67. 100.000, pa daj bre. <laughs> Ali dobro, to su klasici, to to nema. Meni samo je ta tabu tema totalno nerealna. A meni all-timer ni fića, znaš, all primjer, ja sam kupio laptop za posao polovan. Znači, dečko je no. napisao oglas, buraziru laptop, kupio sam tad i tad, radi sve, baterija ti ne radi od punjača. Ono, nije dobra baterija, mora bude na punjaču. Da. Ja, e, ja ga držim na punjaču. N, ja ga držim na punjaču, s time sam se i pomirio kad sam ga kupio, pa, Pristao sam I na to. I znaš šta da radiš. I znam šta da radim, A. i ako laptop crkne, dobro, brate, kupio sam polovnu stvar. Naš, pa da. Nema, da, ali nisi nema... razmišljao da taj laptop prodaš ili da ga preprodaš posle, o tome se da, radi. Se menjam... da je tu problem. Evo neko pita, Šta je tačno leasing i u čemu se razlikuje od rentanja? A pričali smo u jednoj emisiji sa, sa Lukom Pavličevićem, možeš da pogledaš na youtube u kod Ne celo. mogu ja te sad pitam. <laughs> <laughs> ha. Ajde a, sad, ukratko. Ako pošalješ SMS a 1416 na 3030, Mirko ćemo Mirko na. daje odgovor. I ja ću dati svoje stručno mišljenje. <laughs> <laughs> Eto, e, sad ste me, sad ste me. Šta, šta ja bi... mogu da odgovorim, ne znam. pa ne znam. <laughs> Ko što smo 14. Može. temu ovaj, odgovorili. Da, da, da. Može, naravno. E, ništa, preporučujem ovaj... Šta bi pre, rental ili leasingo? Zavisi koliko para imam. I to je, meni... Znači, ipak bi nešto tamo. Meni, znaš, da, da Pričam s čovjekom i kaže slušaj, ja sam izračun u mene mesečno auto, ako izlazi 150-200 evra da plaćam neku ratu, odgovara mi, iako je u to uročeno to održavanje i garancija. Da. Super. Pa to je onda rentanje, to je rentak, ne, kao? rentanje. rentanje, daj, uh, ti kad isplatiš leasing, ostaje u tvom vlasništvu. A kad ovo da vratiš, samo vratiš i to je to. Aha, pa to je to koji rentao sam stan, samo što znači, sam srećan, ne rentaju automobili ovi ruci pa... <laughs> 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 a pa znači eto, razliku, šta šta he, šta, je tvoj. Šta, šta hrk ćeš? Zar nije tako? Znaš, šta je glavna stvar, što ljudima sve više i više postaje isplatljivije da uzimaju rentu nego da im posjeduju automobil. Zbog svih kvarova, održavanja, puteva, goriva... ti kaže, moj gorila, kum, Marko, ne ovaj nego drugi, ne svi i Marko, ne znam da I komandant Mark mi, on mi je kum. O, Ovaj Već je posljednjih pet godina renta. Pa doga, Kasko, Ma, sve živo. Sve živo, stvarno. E sad, ja zbog ove ozbiljne gužbe u Srbiji, gdje god da odeš, da bi se vraćam ponovo na otoput, ovaj. gužba brate, parking. Negde mi se čini da mi možda neki put da bi treba samo mali auto, a kad trebam negde da putem s porodicom da izrentam to... Nemam pojma, nisam. E, mislim da neki ljudi upravo ja, tako i jel. Ali. Jel mogu ti kažem samo moju, Možeš, moju priču, a znaš da sam živeo u zgradi u kojoj mi je ispred bio posao. I mojim roditeljima... kasnio, to znam. Da, i normalno, I mojim roditeljima je bilo nejasno zašto ja iz svoje kuće idem u podstanare i plaćam stan 400 eura mesečno u to vreme Dobro. i kao o čemu se radi. I ja im kažem uzu sam stan iznad posla, zgrada iznad aha, servisa aha, aha. i bacio sam ključeve od kola i auto i ne treba mi više, da. i stres mi ne treba i gužve mi ne treba, i kad izračunam mesečno koliko sam potrošio vremena i goriva A, izašao sam bolje nego to što sam platio nego da si stano. živao sa svojima da. Ja, ali je to ljudima i dalje nejasno znaš ti koji je mir? znaš Na, ti koji je to mir? Pope. I, izađeš iz kuće i ono posao ti je nije ti vezan posao uz kuću baš Doga, naslonjen, da. znači tu si u tom si bloku, u tom si kvartu i auto parkiran, tu i koristim ga, ne znam, idem u nabavku namirnica ili idem u goste ili idem Vagradar, na putovanje, vrlo. nešto. Dobro, auto... ka, kako, da li misliš da će doći iz u glavu i, i svima nama ostalima da možda uzmemo manje automobile ili da možda nemamo, da leti vozimo bicikle, sad uopšte ovo, ovo nije do zdravlja, ovo je do... do, do pa dobro, svaranje, dobro, do dobro, dobro si počeo, da, naravno. Zašto jesam... ne bi vozio bajs i išao na posao? Kad bola ove hrandije, tako ću vrati u sokovi farmeri? Da, da, malo lagano malo vrati. je to problem, problematičnije. Ali... Dobro, naravno ne može niko da. nas da bira gdje će dobiti ponudu za posao, oni koji su nezaposleni ili Jasno, oni koji su da. imaju, znaš, sad neko živi, moj otac putuje u Zemun ceo život i železnika i tako, ali a, ja iskreno ti kažem, imao sam tu srećnu okolnosti kad sam stavio na papir, a, taj mir je neprocenljiv, zaista. Al pa si auto svako jutro imaš i svako popodne imaš stres. Kad ideš na posao imaš stres, yes. kad se vraćaš imaš stres. No, da. Ima I to po dnevno, barem što se tiče parkinga. Dakle, kreni, stani, gledaj da te neko hoće nekoga ti seče, hoće neko da urla, hoćeš ti nekuda i sečeš. A sad da kupiš stinu, stan, da, da, da li je polovan koji ima garažu, baš, je, baš treba na lokaciju. to veš. je tek katastrofa koliko sam mogao da vidim po centru ili tako malo širem centru garaža ume do košta boga oca ako ima, garaž, više ima samo stav. one linije obeležene u stvari, ne, ne, ne ni garažu sam tako je, tako je, ovo, tako ali, je. Ali, ali jesu te neke solucije ok, ti manji auto da uzmeš, možda ima negde smisla, ali biciklu ima smisla, kao i trotinet samo što možda treba i uslovi za tako nešto Pope, a ima i gradski prevoz Pope, znaš šta je još stvar što smo nekako zarobljeni, kao ovo što smo pričali za 400.000 km tako imamo ovo, a šta ako se nešto desi a ja sam na bajsu Ah, sad. Naš, i to da. nam je kao pa opet će brže kroz gužu pa znači, znači a... na zadnje malo <laughs> BMX znači i uvijek je to kao a šta da radim ako treba negde nešto da idem dobro organizovat ćeš se nego Naš, mi imamo tu pretpostavku gori ceo svet gotovo ako ne, super je to da... za one koji mogu super stan. stvarno kaže renta je za velike kilometraže opet uh, mi je za novu astronaut leasingu na fizičko lice dao za tri godine ruke gratis za obavezan servis Super. a onda postoje pitanje iz kako je 70 kila alata i merdevine terenski posao pa, i ne trebaš u razredu za vas treba da ima posebno izvoli prođi naš a i generalno ne možemo da uporedimo poslove koji se ako bi ovo sad uh, komentarisali 70 kila alata a, merdevine to... terenski posao neuporedivo je sa na primjer ovim pope nova, novo zanimanje IT sektor ja se češće i češće upoznajem te momke, devojke koji su otišli van Beograda jer im za posao treba samo laptop pa, i on radi od kuće pa, I on sve pa radi od kuće i sve jedno mu je gdje, i gdje si burazero šta radiš, evo me u Španiji ili ne znam, Grčkoj, Crnoj Gori. Ma evo me na Pa jesi ja na odmoru? Ma pa ja sam popodne. <laughs> ovaj, radim tu u sobici i onda izađem posle na more i to je to. Preko svaka čast, to je prenos tog posla, naravno da ima i mane, svoj čovjek zarobljen, brate. A dobro, to je, mislim, naš si baš neko ono kao malo bolje, ali generalno ima dosta ljudi koji imaju ovo auto nije potreban, ali... Ali ga upotrebljavaju. Da, tako je, imaš i ljude poput ovog čoveka koji zaista je vezan za to, još ako radi građevinu, ako radi nešto, nikad ne zna gdje će da Transport i sve to, ja mislim da što uvijek nismo prošli onu boljko da se parkiramo ispredo, da nas svi vidu. pa ne Evo ja ću počnem od sebe. A, ono da mora metar od... Da. da. <laughs> ja, ali znaš šta mi je specifično? Ja ću da počnem od sebe i sebe da opljujem sad. A, sad ja sebe A, trafika, hoću kupim cigare, moram stavim ispred trafike, ne na parking iza, stavio sam sva četiri. Jer tu sam samo za minut. Pa rekao nam je samo Damir da, se... da, da zbog toga i služe da sva četiri. Da, da, da. da, da, da. <hazujem> što ne bi, što ne bi što samo bi za sam... minut. Na minut, samo da cigare. I isto ja, Idem, prolazim, taj auto koji je stao na sve četiri pravi gužu, ja kao vi kakav kreten, <laughs> <laughs> ne može da parkira, brate, lepo da ode po cigare. A spazi pitanje pred pauzu, koja je prosječna brzina auta po gradu? 30. Blizu je. Bliz 25. Blizu? 25. Pa, da, da. Pretira sam za džabe, da. A, sve koje, a, sve, E, da Uh, sve, sve, ali najveći gadovi su oni koji stavljaju na mesta za invalide. To se sve jasno, ali u tržnim ja kad vodim dete, kao da su svi invalidi u Beogradu ili u Nišu i toliko mesta za invalide imam. Da, da. A dobro, jel prizivaju, da si... jel ovi prizivaju da svi budemo invalidili? Ne, ne znam šta je, ali sam primijetio i tu stvar, ali možda oni imaju neki proračun koji mi nema. A ima njih, mislim. Ma dobro, generalno budu prazna, šta sad? Možda su, Sve je okej, okay, ali... Možda su radili kao procenu prema... E, registrovanim vozilima a. na invalide pa koliko ima u Srbiji pa a, ja, prema pa, tome jasno, a što znamo da da, da, da da je gomila ljudi koji vozi V8 V10 i V6 motore ovaj registrovalo kola na invalida to znači nekom nešto nekom nešto Black Horse Super Service serije o da Black Horse Super Serviseri tu smo. Da. Oh, yeah. tu yeah. smo 1416303030 da se pošalje SMS. Dosta ste bili aktivni, ali ako neko nije čuo, bilo, frka bilo... je, da, a... da ono, dali smo sebi zadatak da izguramo barem 20.000 poruka ovo dva, tri dana, jer je stvarno frka i baš želimo pomognemo, mislimo da možemo. Zavisi od vas koliko ste humani. Dovoljno pa, ovaj je po jednu poruku. Tako je. Naš. Ali dobro, mm. A, da, mm, nisam razumio. Šta kažu porukice? Uh, sad, da li ljudi voze i kuciju, nemojte to da radite. Uh, ja kad sam s dvoje djece iskreno stajem na invalidsku. Možda bi trebalo pope dati kao... Uh, uh, kao da staneš kratko? Da ne, ne, uopšte, i... da, da, da li uopšte je to kao, da li možda se napravi pope presedan kao, naš ako je neko s decom stao na invalidsku, ne znam. Ma ne, ne znaš znači, zna šta, možda bi to bilo i ok, ja evo imam troje, nisam jednom još to uradio, ali ne znači da neću. Ni, ni, ne krivim čovjeka, ali bilo bi zloupotrebe kako biste uradili. Da, naš, naravno. Sigurno bi možda te, ako registruje automobile na invalide, mislim. Tako je, tako je. U pravu A... je Danku, u pravu si potpuno. Mislim, možda ona 10 minuta da upali sva četiri Ma, da, da da ubaci bremen. decu gdje treba. Pa kad je hladno naši tifa zoni. Otko znam, pošto u mjesta za invalide obično malo bliže ulaz. Da, ali ako, ja ne znam, ovo ne mogu da... Ne, ne zato je što je nismo savremenici ovoga sveta popi. Jer ja sam se autobusom vozio koklinac. Znaš, ovo kad mi kažu kao vozim dete, mora ovo druži, meni, autobus. je autobus. Zavisi koliko je dete, se godinu dana vozio u autobusom, rad. Nisam da sa, sa godinu dana sam se vozio na traktoru. Al <laughs> sa deset si se možda je vozio. Da, traktor ne. to se vidi. <laughs> Mislim došao ovdje da me prozivaš. Nije, brate, ja poštujem, brate, koliko je onaj, onaj traktor košta nešto. Bogotson i kako zove Johnson, nije Johnson. Ovo je nije košta. A Ferguson. Ferguson. Ne, nije Ferguson. Ne, <laughs> Zer, ste, Sra, Sra, Alex Ferguson. Ne, ali kako zove, ima neki dosta jako. Ferguson traktor. Jeste bre, ajde bre, pre, pre, ajde, prestanite bre, dvojica sa traktorima. Ja. Da, ga, de, da li bi kupio polovan traktor koji je prešao, ne znam, <laughs> Mi, da si... Sad ti gubao nešto što možda nije stručan, Nemo, nemoguće da ja si stručan za ne, traktor. Ne, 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 <laughs> ne, <ozbilnom> sam iskušenjem. <laughs> Da, mogu bi dodati odradiš jedan serijal sa Fergusom o, opa evo ga evo ga evo ga Srđan piše Srđan piše svaka čast šta piše brate? kaže ma ne, nema šanse to sa decom ne bi vjerovao sa kakvim pričama dolaze kod nas u parking servis eh, da im skinemo nalog kaznu jer parkiraju na invalidsko mjesto pozdrav iz parking servisa mm, korisnički pa pozdrav Srke, hvala na ovome jer... John Deere je, bre. Brate, bre. Kaka Ferguson. Ja, jo, a nije John Deere, nego Jovan Jelen. <laughs> da. Ok. Dobio 2011. Doblo, god... doblo. A dobio? Ne, ah, Doblo, Fiat, Fiat doblo. Fiat doblo. Ja sam mislio doblo i dobio. Diablo. <laughs> Fiat doblo. Si poslao poruku, recite. Kaže, njegu. 2011. Uh, 1.4 T na metan Vita, jela, zelen, bor, čekam, brzi, odgovor. Pošalji poruku na 30, 30, 14, 16, tako? A, da, 1, 4, 1, 6, 3, 0, 3, 0. A, pošalji poruku, do sada, pošalji poruku malu, pa ćemo da ti ispričamo sve u totalu. Eto, recimo. Net. Recimo da smo u tom gasu danas, ne a Ne, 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 ovo sam, dakle, le, ovo sam a... od moje Petronije, znaš, te pesmice, je. Dakle, pojenta priče je da a, je neko pustio bovu da su polovnjaci a, pojeftinili. pojeftinili, a u stvari nisu. Ko ne. to radi zašto? Pa ne, ne, ma ne. ne bejtovi, to je što je spomenuo u početku. Bejtovi, pa ja klamu. sam ušao u saki od tih, baš da vidim šta će da piše. Iskreno, Ni si meni, ja sam. nikad nije pisao. Normalni ljudi mi nisu jasni. <laughs> Jel, znaš? Kao Mirko, jel? Da, odio je Mirko, je, druže je Mirko, nije uzupčen uopće. Ovaj, Samo zategnut lanac. Da, zategnut, preskočio za, za zub. Preskočio za zub. Taka, taka. Ovaj, generalno mislim da, da a, jednostavno to je marketingški trik koji je isti i sa Pavlakom i sa Jogurtom i sa svim ostalim. Kao no. skočile cene pa kao poskupilo one skočile i zadržale se. Da li postoji to. Black Friday za automobile? E, uh, t... postoji kad ih prođe carina. <laughs> no, to možeš ti da se Black Friday-šeš na Škoda. Možda ne postoji. Da, nikad. Možda ne postoji Black Friday za automobile, ali postoji Black Horse za automobile. To je Black Horse, da, bravo. Momčino. A, danas, danas briljiram. Danas momčino, mi treba da. titulu dati. E, sada mora da pozdravimo ekipu iz Master Guma, oni će uh, sad ide sad kad se meni ove zimski uletnje, brate. E, da, uh, pa je to kad da? Ševa zapeva. Nika Ševa. Čekaj. Do kada ono, znam, znam da je od novembra. Kad se da, li do, da li do aprila ili sad u martu? Nema mi smisla da je do aprila. Ne, ne, ne. ne. mogu da se setim. Ne no, se, ali u svakog slučaju nema snega, tako da sve jedno. Nemam ja brej odgovore Nisim, na sve bre Što me Ja tebe nisam ni pitao. Bro. Ma što me ba ne, pogledaš me oči i pitaš me pitanje, nisi me pitao. Napadate me ovdje. gledam tebe, vidim Sarajevo, si lud. Uopšte nisam. Gledam tebe, vidi sebe u odrazu. Da, <laughs> Tako je, Horse Super Servicer, da. A, još malo pa nestalo. Znaš šta, ako te cene samo da, ja ne, ne vjerujem da se one promijeniti u naredne dve godine. Znači, sva kola koja, da... koja sam pogledao pred dve, tri godine su manje više isto cena kao i sada. Šta može da se desi da bi pale cena da. automobila? I stanova šta ako nas treba? neko čuje. <laughs> to oni ti što su. Ne znamo tebe pitamo samo časkamo, ne znamo da li znaš. Da. Šta mislim? Pokunno sam teba kažem šta sam ja stručnjak za ekonomiju, ekonomiju i berzu ne, sad. Ne, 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 ne. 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 No, Pitam ka... šta... Ja sam pitao opšte pitanje, šta mislite, šta treba se desiti da vi kaži? A ono što sam ja uspio da pročitam je da je ovo napravilo problem kašnjenja novih automobila. Eto, kao, u suštini to je najveći problem što nema dela za nove automobile bla bla i onda neće vlasnici da prodaju svoje stare. Eto, znači... taj pa tebi treba da se pojave novi da, da bi su pisali stručnjaci da da Evo, se da da padnu cene novih pa, pa znao sam, da. da cene novih će da padnu kad nikad. padnu cene materijala Gvoždja, mikročipova aluminijuma i tako to i gasa no. eto znači I nikad. onda da. znači nikad to da. je to i sad bi ja trebalo kažem e kad će padne cena gvoždja opet na berzi pa da vidimo koliko će košta fabriku a fabrika opet ne mora ti se pravda koliko ona nabavlja Ako da materijale. Ako e, da ponovite pomoć za šifru. Da... 1 4 1, 6, 3, 0, 3, 0, dakle, za Ivan život 1, 4, 1 Hvala najljepši. Hvala što ste ažurni što ste humani. I što nas i pitate na kraju kraja. Da, da jel, čast. stvarno je frka i baš bi volio da pomognemo i baš smo sebi dali zadatak. Tako dakle, da i od vas nešto zavisi. Lepo, Lepo. Uskoro malo reklama, a, vraćamo se vrlo brzo u Black Horse super servisere ulazimo što bi se reklo u ciljnu ravninu, da neko pošli, pojede prebranac do kraja, neku <laughs> ne nećeša, <pečuša, zelo. laughs> mnogo luka, ne, nema mesa, šta ima. <laughs> Ma nije, ovom? nego <laughs> vata me ovaj seljački ston, šumadijski crkut, je, znaš? <laughs> <laughs> znam, znaš? Znam, znam, znam što misliš. Malo, malo, samo malo marketinga. Pa da, deset do šest, došlo je vrijeme da se opraštamo od vas, da se smiješ? A ne, ne, uzem se da čitam ove, ove, glupe oglase za, za kola i Je vas nekad ubedio ovdje ne da kupite <laughs> kola? E, ne, ne. Možda privukome privuko me. Mm. <laughs> ok, ako ti je Privuko da. me. Kaži, Danko. nije, nije, nije mi nikad, mislim, već sam unaprijed napred sve znao ono šta bi teo i to je to. <laughs> Ono, e, dobro, dobro vrate, i... imaš... Aha, za, za, ove ludake, pa vrate, ima baš, baš ono svašta, evo, ne znam. A, lik koji je, Chevrolet Cruze, LT16, ne znam da li Mire zna, Znam, vjerojatno. A kaže, prvi sam vlasnik pravi kilometraža, ako nekome smeta mogu časkom da je korigujem, a, po, posle 265.000 ne može da izgleda kao nov, a, jer znam kakav je bio u salonu, prodajem ga jer mi se smučio, stalno mi se kvari u posljednje vreme i nemam više živaca za njega, bolje da ga prodam nego ga zapalim. Sve sam apsolutno uh, menjao, uh, ima sad tu dugačak i baš oglas, uh, nemam više ni para ni živaca, nisam valjda osjećen da se s njim do, do kraja, uh, ne mogu da ga vozim na plin, uh, radio sam glavom motora na Pet 5000 da ne mogu ponovo i eto. Druže, meni su <laughs> ja jači... Ja ga kupio odmah, imam Meni da. su jači ovi, ovi za punta, za 10.000 evra prodajem punta, vozio e, da. se, da, zašto je autentičan automobil, Član, članovi, članice grupe Hurricane. Članice? Da, kad im se pokvario njihov automobil, preveženi su ovaj, na nastup ili gdje već u tom puntu i punto i dalje miriše na njih. Kakav marketing, brah. I kao, kupujem. I onda se ja I onda se javio ovaj brat što je rekao za Kangua, kaže proden Kangua 10.000 €. 2004. godine je vozila se Sandra Buluk u njemu Julia Roberts u njemu i ostavila je potpis na instrumentavli tabli. E, ovaj, tako da, ok ima i neki lik, uh, Julia Roberts, uh, Julia Roberts. Uh, neki eugen, ne znam, nekog Suzukija je, je uzeo da napravi, pa onda napravio uh, samo uh, vizualno šta je sve radio, pa onda kao uh, išao je kroz odu, nemam pojma, napravio ga da je glumio, da je glumio, da se koristio u Output Best, ono po Bestel Max, nemam pojma, ono eto i još jedan, još jedan vid marketinga prodaje, bra. Dobro, da. Tako da, drago mi je da te privuklo ovaj, da te Zivuk. oglasi privlače. Fiat 126, horor. <laughs> <laughs> Koja mu je cena, Kevin? So, uh, Boga mi, horor je i cena, 1200 evra so, za ovo godište. Pa, horor je nije... i ni cena, da? <laughs> da, nije, nije ni malo, bro. Ali, ali ima ih, baš kaže, jedan, no. niko neće ni da ga ukrade, bro. <laughs> <laughs> ali ostaje, kao ključ rutu, neće niko ni da ga ukrade. <laughs> razre, to je auto, samo da vam kažem. 17.53, mi ćemo lagano da vas podrojemo. Black Horse Super Serviceri odlaze uh, kud koji mili moji, neko da gleda Zvezdu, neko gleda Partizan. Tako je, da. Sutro tu Rade Bogdanović uh, u jutarnjem programu Lidl Super jutro uh, bit će zanimljivo uh, boga mi kao šlagurt uh, je tako? I, ili kao, uvod, rad. kao uvod u večiti 169. derbi koji ćemo mi prenositi na a, u Nišu, Kragovicu i Beogradu. Da, tako, o, tako od sedam sati a, tu će sa vama biti uživo sa stadina Rajko Mitić, Predrag Popović i Marko Mitrović. Za sve vas peva Mile Kitić. <laughs> I Mirko Rašić. <laughs> I ono što je najbitnije, ne vjerujte u kilometražu, vjerujte u sebe. Ja nemam ništa da dodam. Ne, ne. Tako je. Evo, prava pesma za kilometražu, obrati pažnju, što ćemo se odjavimo. Ако може, вратиш -е, може да вратиш време, можеш и километражът. Това е проблем. Не ще се приметите. <laughs> Дойдите, не ще <нечете> се върнете. <laughs>